Trudna Milica je napadnuta na jeziv način i Đedović uživo u programu dobio šok informacije, pa sve izneo javno. Marko Đedović bez dlake na jeziku. Kako je istakao Đedović, Trudna Milica je na stravičan način ismejavana od strane fanova Realitija. Ja sam video i snimak, kao i smevaju Trudnu Milicu, jer kao možeš misliti verenica od deset dana, neka i nije verenica, ona je trudna žena, ovo je prvi put u Realitiju, da imamo da je prevarena jedna trudna žena, govori Đedović. To je generalni utisak. Prvo je počelo prestajanje pominjanja Milice, pa je pričao da će biti tu šta treba detetu. Pominje on to i sad, ali to ide opadajućom notom. Banalizuje se veritba, kao kakva veritba od deset dana. Meni je Milica danas poslala klip na kom kod drveta traži prsten, pa je hteo i sa mnom da ide. Želio je Milicu prošle godine da veri, a sad kaže da je uradio zbog roditelja koji ne voli Milicu. Ja tek s polja vidim koliko ljudi maše poentu, valjda jer sam na polju pa vidim, možda sam i ja mašio, nastavio je Marko.